Dobar dan, dragi naši gledatelji, dobar dan, dragi naši ugostitelji. Sigurna sam da nas i dalje pratite i da vam je prvi dio programa bio koristan i zanimljiv. Mi nastavljamo dalje, već smo načeli neke teme u prvom dijelu. Počelo se pričati o ljudima koji su, ključ uspjeha u turizmu. To je rečenica koju čujemo vrlo često. No koliko je to u praksi zapravo tako? Želimo vjerovati da uistinu jest, ali imamo li prostora za napredak? Što se trenutno dešava s radnom snagom? Dogodila se pandemija, došli su novi uvjeti. Imamo li sada dovoljno radne snage ili trebamo izvan granica Hrvatske potražiti rješenja? Kakav je novi zakonodavni okvir koji nas čeka nakon ove godine? Kakvo je stanje na HZZ-u i svašta zanimljivo čućemo na ovom okruglom stolu, no prvo vam donosimo jedan video iz daleke Kanade, iz jednog hotela kojim je zapravo general menadžer porijeklom iz Hrvatske i oni nam daju podršku da preživimo ovo razdoblje, da se što brže, što bolje pozicioniramo dalje. Good morning, ladies and gentlemen. I would like to extend our best wishes to the organizers and the participants of the Caterers Forum. My colleague Razan and I would like to thank you for having us join the call. I have worked over 40 years in the hospitality industry. Manage hotels, open new ones, started in Croatia, Canada, Florida, Romania, area, Eastern Europe, and also Caribbean, where I had a great experience, and those were the good old days when we were getting business from everywhere, traveling and welcoming people from all over the world. The times changed. These difficult times we never experienced in the past since my lifetime, and we have some issues since last March when we had to close down the hotel for about 4 months and reopen, and things are not getting much better. So we just have to be positive and try to work it out, and hopefully better days are coming. So I will introduce you to my colleague, Rozan Hawa, who's going to be giving you some information on our protocol here in a hotel, on our facilities, and government support. Thank you, and hope we have opportunity to welcome you to Canada next year for the SCAL Congress in next October in Quebec City. All the best and good luck. Thank you for the organizers for setting up this call today and for all the participants that are joining in. My name is Rozan Hawa. I'm the Sales and Marketing Manager here at Courtyard by Marriott in Burlington, Ontario, Canada. Thank you to Frank Vismeg, our Managing Director, who has been a very strong asset to our team. He has worked tirelessly to make sure that we get all the opportunities we can, especially during this time. We actually closed down in March, and then we reopened in May. And it's been a difficult time, especially for the hospitality and tourism industry, and that's on a global scale. So I know that if we continue to adjust and follow the rules and stay safe, that we can get through this together. As a hotel, we're a 135 guest room hotel with 10 suites. We have an indoor saltwater pool, a 24-hour fitness center, and a bistro restaurant. They're all open, but we are taking precautionary measures and following the commitment to clean by Marriott. We're keeping rooms unoccupied for 24 hours when a guest checks out,
and then they're thoroughly cleaned and disinfected before a new guest checks in. We have hand sanitizer stations all over the hotel. We have PPE available, plexiglass, and then wipes in the rooms as well. And our efforts show through all the reviews that we've been receiving. So we're very happy to say that we've successfully transitioned into what is the new normal for us. In terms of the federal Canadian government of Canada, they have really been a crucial part of our growth, our changes, because they have extended the wage subsidy up until 2021, and then they increased it to up to 65% for businesses. So we're very glad about that and thankful. On a provincial level, we are still a little bit concerned because we're still in the modified stage, but we know that if we continue doing what we're doing, that we are going to get there very soon. So I want to thank you so much for having us on the call today, and wish you the best of luck for everyone across the world. Thank you. Da i ovo prekooceansko iskustvo je slično, redukcije kadrova, prilagodba i pomoć države. Naravno, svi pričaju o istom. A evo, nisam vam do sada predstavila svoje uvažene goste. Sa mnom su danas gospodin Dragan Jelić, državni tajnik u Ministarstvu rada, mirovinskog sustava, obitelji i socijalne politike. Dobrodošli. Gospođa Ruža Hrga, pomoćnica ravnatelja Hrvatskog zavoda za zapošljavanje. Gospodin Petar Lovrić, vlasnik Agencije za privremeno zapošljavanje, bivši predsjednik HUP-a. Gospođa Radmila Kovačević, nagrađivana turistička novinarka iz Večernjeg lista. Evo, dobro mi došli. Sigurna sam da ćemo ovako miksom iskustava čuti sve što nas zanima o trenutnoj situaciji s kadrovima, ali i o budućnosti. Gospodine Jelić, evo, u razgovorima s ugostiteljima stvarno sam čula koliko ste uspješno nekako primijenili iskustvo iz privatnog sektora u državnom sektoru. I evo, iako smo ponekad skloni kritizirati taj javni sektor, onako, moram priznati da ste uspješno pomirili jednu i drugu stranu, da tako kažem. Aktivno ste čak ljudima odgovarali na Facebook grupama, evo to sam primijetila. Zaista pohvalno, svaka čast. Pa bih vas htjela pitati koliko je do sada konkretno spašeno radnih mjesta kroz dodjelu potpora za očuvanje, i od samog početka krize uvjeti za potpore su se mijenjali u više navrata. To je naravno najbolji pokazatelj da ste pozorno pratili izbivanja na terenu. Do kada možemo očekivati da će se potpore primjenjivati i hoće li se dodatno relaksirati uvjeti za dobivanje potpora? Evo, mislim da je to ono što zanima sve naše ugostitelje. Pa evo, tako je. Hvala lijepo. Pozdrav svima i vašim gledateljima na ovom online događaju. Nadam se da će sljedeći biti uživo, jer ipak više volimo, što bi se reklo, licem u lice, ali evo, i ovo nije loše. Da, evo, kao što svi znate, nažalost, kako nas je ova korona pogodila početkom godine, 19.3. su donesene mjere, odnosno zatvaranje gospodarstva, i mi smo stvarno u vrlo kratkom vremenu morali na neki način vidjeti kako da pomognemo gospodarstvu koje će naravno biti zatvoreno, koje neće imati prihode, većina i najviše ugostitelja, ali svi ostali koji su bili zatvoreni. Evo, uspjeli smo stvarno u par dana zajedno, znači i sa HZZ-om i sa ekipom iz mog ministarstva i naravno sa našim partnerima, to su poslodavci, sindikati, donijeti taj prvi set mjera koji je jako dobro prihvaćen. Znači, on je bio stvarno onako sveobuhvatan, svi su se skoro mogli javiti, svi znaju da je bilo u osnovni uvjet ili da se zatvoren odlukom stožera ili da imaš pad od 20%, i to se pokazalo da smo u ta 3 mjeseca, malo manje nešto zatvaranja gospodarstva, stvarno uspjeli sačuvati radna mjesta, sačuvati onu bit, znači, poduzetnika, njihove radnike. Znači, svi govore, mogli ste ih dati na biro, većina njih bi imala potporu na birovu, isto bi vas koštalo, ovako ste samo transferirali novac kroz poduzetnike. Nismo. Znači, svi znaju da kad neko ode na Zavod za zapošljavanje, da je to ipak psihološki malo drugačije nego kad zna da ipak radi u nekoj firmi ako je zatvoreno gospodarstvo, i kad zna da onaj tren kad se otvori gospodarstvo da će odmah moći početi raditi. Također mislim da je poslodavcima bitno da znaju da tim koji imaju da će im ostati čim se otvori. To se stvarno pokazalo dobro, jer čim se gospodarstvo otvorilo,
rezultati su se pokazali dobri, znači skočilo gospodarstvo i to nam pokazuju i primjeri. Znači mi smo u travnju, koji je bio najlošiji naravno i cijeli je bio zatvoren, isplatili potpore za preko 100.000 poslodavaca i za skoro 600.000 radnika. To je stvarno ogromna brojka i na neki način mi smo osigurali minimalne plaće tim radnicima. Čim se gospodarstvo otvorilo, naravno, mi smo redizajnirali mjere, jer mnogi su krenuli raditi 100%, nisu trebali i ostali, a neki su i dalje trebali pomoć nama, tako da smo, s obzirom na situaciju na terenu, redizajnirali mjere i preko ljeta, evo, otprilike u prosjeku je oko 17-18 tisuća poslodavaca mjesečno primalo potporu za otprilike između 60 i 80 tisuća radnika, što se pokazalo, znači da se ipak gospodarstvo otvorilo i da ih je puno manje trebalo pomoć. Jedno vrijeme smo se nadali da smo pobijedili tu nesretnu koronu, međutim pokazalo se da nismo. Evo, kao što vidite, brojke su još uvijek dosta visoke, alarmantne i zato smo opet donijeli novi set mjera, prvo od rujna do prosinca, onda smo ipak u listopadu vidjeli da neke stvari ne odgovaraju onome što je na terenu i to naravno i zahvaljujući slušanju i svih tih naročito realnog sektora, znači i kroz Hrvatsku udrugu poslodavaca, ali i kroz sve objave i na društvenim mrežama i u medijima i sve. Mi smo dizajnirali mjere tako da probamo pokriti što više onih koji su pogođeni, tako da smo sad u listopadu uveli, kao što znate, da se gleda kumulativ pada, znači uveli smo drugi i treći kvartal, drugi je bio najgori, treći je bio onako nešto bolji, tako da većina onih koji imaju pad u tom kvartalu, s obzirom na prošlu godinu koja je bila stvarno dobra, imaju pravo na potpore. Međutim, opet smo tu vidjeli da ugostitelji tu su najpogođeniji, jer sad krenulo zatvaranje, ograničavanje rada, ograničen broj gostiju i naravno da će oni u 10., 11., 12. mjesecu imati najviše pad, a što se ne vidi u ova dva kvartala, tako da smo svim onima koji su ograničeni odlukom stožera, trenutno to su najviše ugostitelji i turizam, dopustili da mogu birati što im je povoljnije, da li gledaju pad kvartalno, odnosno kumulativno ili gledaju mjesec za mjesec, tako da smo na neki način tu uveli tu fleksibilnost. Također smo smanjili granicu pada, prije je bilo 60%, što je stvarno visoko, znači stvarno je ko ima pad 60% ima velike probleme. Mi smo to uveli, znači snizili smo granicu na 40%, tu se može dobiti 2.000 kuna, pa sad sve do 60% može se dobiti 4.000 kuna. Mikropoduzetnici, oni koji su najviše pogođeni, oni koji imaju najmanje akumulacije i kapitala i ostalog, njima smo dopustili, znači, da iz bilo kojeg sektora mogu dobiti potporu ako imaju pad, tako da stvarno smo pokrili veliki broj poduzetnika i to se pokazalo dosta dobro. Nažalost, uvijek ima nekih stvari koje nisu pokrivene, ali vi svi morate biti svjesni da, kao što znate, vidite, nama se prijavi 20 do 30 tisuća mjesečno i više sa skraćenim radnim vremenom poslodavaca, to sve treba obraditi u jednom mjesecu, isplatiti, jer ljudi naravno čekaju novac. Mi da nismo uveli na neki način automatizaciju, odnosno definirali te pokazatelje, nego da smo gledali slučaj po slučaju, to bi jako dugo trajalo. Onda bi to bio kontraefekat, oni koji stvarno trebaju dobiti ne bi dobili na vrijeme. Zato smo sa ovim mjerama pokušali pokriti sve, naravno, kao što ste rekli na početku, mi smo fleksibilni, znači slušamo teren, znači ako šta treba izmijeniti, ako šta vidimo da smo u međuvremenu pogriješili, mi lako kroz upravno vijeće HZZ-a promijenimo neke osnovne uvjete. Ovo je dobro zato što nije ni zakon, ni zakonski dokument, nego to donosi upravno vijeće, to je pravilnik, odnosno tako nešto, tako da evo, do kraja godine potpore idu sigurno. Osigurani su novci u proračunu, za sad ostaju ovakvi uvjeti, sad ćemo vidjeti šta će se dešavati, ne daj Bože da bude gore, naravno da ćemo se opet na neki način prilagoditi. Ja se nadam da smo dosegli vrh i da će sad padati broj zaraženih, ali evo, kao što je najavljeno i jučer i prekjučer, mi smo osigurali dio sredstava i za sljedeću godinu, jer znamo da došlo je sad cjepivo, najvjerojatnije će od proljeća sljedeće godine, daj Bože da bude sve ok, ali opet dotad će i opet biti sektora koji su ugroženi, tako da mi očekujemo da ćemo neke mjere mi produžiti na makar prva 3 mjeseca sljedeće godine. To ćemo znati u 12. mjesecu u kojem će smjeru to ići, tako da evo, sve vas pozivam da pratite i naše stranice i stranice HZZ-a, tu će biti najviše informacija. Što se tiče sačuvanih radnih mjesta, to vam je najbolji pokazatelj da je nama zaposlenost, znači po osiguranicima na Hrvatskom zavodu za mirovinsko osiguranje, trenutno za 500-tinjak ljudi veća nego prije krize u 2. mjesecu. Znači, nismo smanjili, čak smo povećali broj zaposlenih u ovo krizno vrijeme. Nešto se povećao broj nezaposlenih,
On je trenutno 154.000, ali to je očekivano, jer neki ljudi su se i vratili izvana koji su tamo izgubili posao i nisu se sezonski radnici mogli zaposliti u onoj mjeri u kojoj su se zaposlili, ali taj broj je puno manji od onog što gledamo u zemljama u okruženju. I na kraju, evo, jučer je još izašao jedan statistički podatak da je Hrvatska, što evo, stvarno mi je jako drago, to je Eurostat objavio, da je što se tiče pada zaposlenosti među mladima, znači od onih od 15, mislim da je do 29 godina, da ne pogrešim sad, samo 1,3, da smo 3. zemlja u Europi po tome, znači od vrha, znači među 3 najbolje zemlje smo. Znači pokazalo se da su ove mjere stvarno sačuvale zaposlenost, da su poduzetnici i njima stvarno, ja skidam kapu i imam puno su se tu lomila koplja, ja uvijek najbolje kažemo njima, jer najveći komuniciram s njima i preko društvenih mreža i sve. Stvarno većina ih koristila mjere da zadrže i svoje zaposlene i na kraju su ih zadržali. I ostaćete suportivni, jel' tako? I naravno da ćemo ostati suport, jer uostalom i moja plaća ovisi o realnom sektoru i o porezima koji se uplaćuju iz realnog sektora. Lijepo je to i čuti ovako javno. Gospođo Hrga, evo, da sve kolega ne ispriča prije vas. Vi ste isto tako aktivno surađivali sa našim ugostiteljima, isto tako smo čuli zaista niz pohvala. Recite nam, molim vas, brojke pokazuju da svaka 4. osoba otpuštena za vrijeme krize dolazi iz sektora ugostiteljstva, turizma i ugostiteljstva. Treba li nas to zabrinjavati jer poduzetnici ne mogu osigurati dovoljno posla i sredstava unatoč svim potporama? Pa evo, ja ću se nadovezati. Kao prvo pozdravljam sve koji prate ovu raspravu. Nadovezat ću se na gospodina državnog tajnika i ukratko ću vam reći da smo početak korona krize dočekali sa 134.717 nezaposlenih osoba registriranih na Hrvatskom zavodu za zapošljavanje, a zadnji službeni podatak 154.168. U promatranom razdoblju, znači za vrijeme korona krize, u evidenciju je izravno iz radnog odnosa došlo 111.809 osoba, a od toga 23.000 nešto više iz sektora ugostiteljstva. Drugim riječima to potvrđuje 20% novoprijavljenih je došlo iz sektora ugostiteljstva. Bez obzira što je djelatnost ugostiteljstva pogođena najviše koronom krizom, pad zaposlenosti u toj djelatnosti nije zabilježen u većem broju. On nije pao ispod one razine uobičajene prije krize. Prema podacima Zavoda za mirovinsko osiguranje, početkom veljače u djelatnosti ugostiteljstva bilo je zaposleno 89.472 radnika, a krajem listopada 88.628. To je nešto manje od 1%. Znači, ipak mjere za očuvanje radnih mjesta su bile učinkovite, radna mjesta su zadržana i vlada će i dalje raditi na tome, kao što smo čuli od državnog tajnika, da zadrži svako radno mjesto. Znači, situaciju ocjenjujete zapravo zadovoljavajući, odnosno da zahvaljujući mjerama za očuvanje radnih mjesta koje je donijela naša vlada, ne očekujemo veći priljev nezaposlenih u evidenciju. Hvala vam. Gospodine Lovrić, vi zaista dugo pratite situaciju s kadrovima, jako dobro znate na što se žale poslodavci, na što posloprimci, kakva je trenutno realna situacija na terenu, što kažu vaši kolege, evo ako nam možete prenijeti onako dašak tog realnog stanja s terena. Pa evo, ja moram prvo pohvaliti i gospodina Jelića i gospođu Hrga. Znači, što se tiče njihovih institucija, to je određeno sjajno. Mi smo država u tranziciji, tu su problemi 30 godina za male poduzetnike, znači to je pravna nesigurnost, represija, prenormiranost i ovo je možda dobra prilika kako se brzo može situacija resetirati, kako se može digitalizirati. Ono što se tiče sam rad, s obzirom da je ovdje samo sad tema rad, je tek možda negdje u poslovanju nekima do 30% ukupnog troška poslovanja. Međutim, onaj drugi dio poslovanja gdje su veliki lizizi, krediti, održavanja, tu, nažalost, veliki dio će ljudi propasti. Ova statistika može biti varka, zato što je manje radnika iz Srbije, iz Bosne, pa su onda
hrvatski radnici pokrili ta radna mjesta, ali da se osjeti pad prometa, osjeti se značajno i možda će tek na proljeće pokazati. Mi smo država velike sezonike, hvala Bogu, tu su prirodni resursi, znači sunce, more, poljoprivreda, građevina i mi ćemo, ako da Bog da sve prođe do proljeća, značajno ponovo na proljeće odskočiti. Tu treba širiti optimizam, jer naš posao poduzetništva je optimizam. Zašto? Ako ćemo potrošačima mi slat pesimizam, onda oni kod nas neće kupovati ni trošiti. To je osnov, temelj ekonomije, da potičemo ljude da budu ohrabreni. Naravno, ako svaki dan govorimo o krizi, da će ljudi manje dolaziti. Mi ne smijemo sotonizirati sad ugostiteljstvo, pa sutra, ne znam, noćne klubove, pa preksutra ovo. Jako malo znamo o koroni da bi određene ljude u panici krivili za situaciju epidemije, ne epidemije i tako dalje. Što se tiče samog tržišta rada, ono je kod nas užasno narušeno, ali kažem, to nije problem ni ove vlade, to je problem godinama kulture, tradicije. Mi smo, ne znam, zbog Europske unije imali premalo visoko obrazovanih, onda smo u svakom selu otvarali veleučilišta, onda smo mlade ljude gurali da svi imaju nekakve prvostupnike, da se zovu menadžeri ovog, menadžeri onog. Na kraju nismo njegovali ono na čem počiva moć njemačkog gospodarstva, to su majstori, ruke, dobri konobari, dobri kuhari, znači to su ljudi užasno cijenjeni u njemačkom društvu. Kod nas je bilo sramota ako neko ide biti konobar ili kuhar ili... Tako da tu je sad veliki disbalans. U ovom strukturi mladih ljudi nezaposleni, tu su puno ti ljudi koji su prvostupnici, a nama je užasno deficitari smo, nama i dalje fali dobrih kuhara, dobrih konobara, dobrih majstora. Vi sad, možda je ovo ugostiteljstvo, ali recimo keramičara u Zagrebu vam je Eurojackpot, prije dobijete nego naći dobrog majstora. Tako da ta struktura, mi sada proći ovo sve, ja sam bio 4 godine u ratu, isto bio sam na proboju za Vukovar, pad Vukovar izgledao depresivno, evo kolega iz Broda, pad Broda izgledao depresivno, ali uvijek dođe sutra. I mi se sad moramo ovo iskoristiti da se pripremimo za proljeće, ja sam gotovo siguran da će proljeće biti dobro. Problema je puno, ne smijemo optimizmom prekriti probleme. Znači, struktura radne snage je jako loša. Ono što sada kod izmjene zakona o radu moramo biti jako oprezni, jer jedino svojstvo ekonomskoj ravnoteži je neravnoteža i uvijek se ta sila izjednačava. Ako mi sada nasjednemo na priču da treba ukinuti ugovore na određeno vrijeme ili ih limitirati, to će s druge strane u Njemačkoj se poslije toga i nisko dogodilo da je zaživio više agencijski rad. Mi imamo situaciju kad su informatičari prije 5 godina tražili paušalne obrte da ne bi toliko plaćali visoke doprinose na plaću. Za 2 godine se dogodilo da su ti isti ljudi koji su otpustili i dali im paušalne obrte sutra im konkurirali na tržištu. Prije 2 godine prvi su informatičari tražili da se ukinu paušalni obrti. Znači, svaku mjeru koju donesemo, ja evo vjerujem tu gospodin Jelić jako dobro... Pitaćemo ono što mi se sviđa, očekuje. što čita i što komunicira kroz društvene mreže, jer komunikacija je vrh nekog društvenog odnosa i ako mi komuniciramo da se čujemo, mi se ne moramo oko svega složiti. Gospodine Lovrić, to je sjajno. na što se najviše recimo žale poslodavci kad im netko pošalje radnika? Ili u samom procesu prije slanja, odnosno što im je najveći problem, da tako kažem? Pa recimo, ja kao agencija, iako su moji klijenti poslodavci, moram ih hvaliti, ali moram reći da zbog tranzicije mi imamo veliko problema i s poslodavcima. Evo, ja ću iskoristiti ovu priliku da kažem da u Hrvatskom zakonu o radu pokojna Vera Babić je inzistirala da se ukine radno mjesto. Vi u Hrvatskom zakonu o radu nemate pojam radnog mjesta, nego ona njegovala kulturu posao rad, da poslodavac, znači u samoj riječi poslodavac koja je humana, on kreira posao, definira posao, organizira posao, mjeri posao, vodi posao. On je taj koji mora prvo znati definirati posao. Drugo, on će morati isto sudjelovati u procesu. Ne može očekivati samo od države da bavi se prekvalifikacijom, osposobljavanjem, školovanjem. Tu ćemo morati uključiti i dio poslodavaca da sudjeluje. Definiranje zahtjeva upravo i... to. Što se tiče ove druge strane radnika, naravno kako je to sve ravnoteža tržišta, kada su radnici u jednom trenutku osjetili da imaju bolju polugu moći, da su počeli ucjenjivati, da su počeli... Isto su to radili radnici iz Srbije. Ako im je Crna Gora više nudila, agenciji su do zadnjeg dana držali neizvjesni da će doći, na kraju nisu došli. To su i hrvatski konobari radili, pa su otišli ili će iz Zagreba ucijenjuje svog poslodavca, pa će otići na more, ili će otići u Njemačku. Znači, mi moramo biti svjesni da će toga uvijek biti, zato se i zove tržište rada.
i oba dvije strane gledaju svoj interes. Ono što moramo reći, sad je poslodavca što poslodavci ne mogu napraviti, evo tu su kolege, znači da moramo državu više uključiti da ta prekvalifikacija, osposobljavanje, školovanje možda bude brža, možda bude operativnija, možda bude to. Kroz ovaj zakon o strancima, evo mi smo i malo prije razgovarali, mi trebamo napraviti sve da on bude što operativniji. Za sada, mi kažemo, ovaj zakon dobar, bio je problem kvota kada se, s obzirom da je sve dinamično mijenja, i mi imamo, rekli smo, policija je kriva. E sad, imamo užasno dobra iskustva sa 10 policijskih uprava, sa 10 imamo loša. Onda sad trebamo se pitati je loš zakon ili ljudi ili provedbeni akti. Suradnja je ključna i Upravo u ovom to. dijelu. Hvala vam puno. Gospođo Kovačević, evo, volite, pišete dugo o turizmu, pratite ga kroz niz sfera i onako nam se čini da zaista volite i teme o ljudima. Velikim, malim ljudima, drugačijim ljudima i da se sigurno u toj vašoj arhivi priča skriva svašta zanimljivo. I evo, ja bih vas pitala što možemo napraviti da mladi ljudi odluče ostati u Hrvatskoj i raditi u ugostiteljstvu. Evo, pričali ste s nizom sugovornika, sigurno imate dobar uvid u tu temu. Što možemo svi skupa? Pa ja bi zapravo, makar smo mi ovu godinu proglasili kao novo normalno, ja bi ju preskočila, mislim da je privremena ova situacija, pa bi pričala, pokušala odgovoriti zapravo na osnovu onog čemu smo svjedočili prije svega ovog. Što bi trebalo napraviti? Pa, nažalost, proteklih godina je bilo više razloga, lakše je bilo pobrojiti razloge da mladi odu nego da ovdje ostanu. Evo, brojke su neumoljive. Proteklih nekoliko godina samo u Njemačku otišlo je oko 300.000 ljudi. Ugostiteljstvo i turizam jako trpe zbog toga, sigurno jedna od pogođenijih grana zbog iseljavanja, ali nisu to poslodavci zakuhali, pa nisu ni oni adresa ni faktor koji može sad donijeti taj ključni preokret. Po razlozima zašto su ljudi otišli uopće ne prednjače male plaće i nedostatak radnih mjesta. Ljudi su naveli, istraživanja ozbiljna to su posvjedočila, osjećaj da se vode loše politike u Hrvatskoj, da u društvu imamo velike nepravde, korupciju, mito i tako dalje. Dakle, jasna je adresa na koju treba kucati da se situacija promijeni, odakle treba krenuti. Dakle, država bi po meni trebala napraviti nekakav pozitivniji, poticajniji okvir, a onda svi faktori svoju kockicu koju će posložiti na pravo mjesto. Pa počev, ne znam, možemo reći, od naravno boljeg vrednovanja rada, od boljeg, modernijeg obrazovanja, fleksibilnijeg, pa na koncu konca i popularizacije ugostiteljskih zanimanja. Ja ne znam da li se sjećate, ja ću sad podsjetiti na jednog ministra, on je prvi od ministara turizma koji je obratio pažnju javnosti da treba na ugostiteljska zanimanja, to je bio Bajs iz Bjelovara i nije mu turistička javnost baš davala puno šansi, ali u nekim stvarima se snašao bolje i od nekih drugih. I ako se sjećate, to je bila velika kampanja, to su bili jumbo plakati, a to je bila godina poslije krize 2008, 2009, 2010, ne znam sad točno. I mnogi su u Hrvatskoj tad prvi put čuli da kuhar u Hrvatskoj u to vrijeme može recimo zaraditi 2000 eura mjesečno. To je bilo onako vijest, tako vrijedi i to je jedna ta kockica u nizu. Ali rekla bi još nešto, jedna kockica je sigurno, ne znam jeste primijetili, Hrvatska turistička zajednica je otvorila natječaj, biraju najbolje turističke djelatnike 2020. Sve se naravno ne događa na danima turizma kao prijašnjih godina zbog korone, ali evo taj izbor ide. Pa i to je nekakva mala kockica da se oda nekako priznanje, jedna lijepa gesta prema radniku. Iako sad čini se ipak da postaju sve popularnija ta zanimanja. Je li tako? Ugostiteljstvo? Da. Pa da, bile su odlične, bile su dobre sezone, rasle su plaće i nalazilo je stvari se ipak mijenjaju. Pomalo da. Pomalo da. Hvala, Radmila. Nemojte mi proturječiti. Ja bih samo pitala da nam ne iscuri vrijeme jednu stvar, pa ćemo se može vratiti. Samo, dopuniti. U Americi je jedna emisija obiteljska o restrukturiranju motora pomogla da bravarsko zanimanje postane superaktivno. Ja mislim da je emisija 321 kuhar pomogla puno više, učinila kuharski poziv zanimljivim, da su doktori nauka se prekvalificirali kuhare, nego često mi kad mislimo da ćemo nekim administrativnim mjerama potaknuti neko zanimanje. Tako da društvo ima neku svoju ravnotežu. Puno kockica. Je, puno. Da.
puno je toga što čini slagalicu. Isprika što sam evo. Ne, ništa, dapače, samo kažem, voljela bih da čujemo o tom novom zakonskom okviru, odnosno izmjenama i dopunama Zakona o radu, svi ih spominjemo, no što nas konkretno čeka, gospodine Jeliću, od nove godine? Evo. Pa evo, neće da odmah ispravim, neće znači ovo nič od nove godine, znači to je jedan sveobuhvatan dokument gdje smo mi počeli na neki način sa opet našim socijalnim partnerima, znači sindikat i HUP, gdje smo počeli na radnim skupinama raspravljati šta to treba mijenjati u Zakonu o radu. Pokazalo se da ima dosta toga što bi trebalo promijeniti, tako da najvjerojatnije će ići i izrada novog Zakona o radu. Zakon je malo zastario, znači on nije predvidio, jako su predviđene na neki način te stvari što se sad događaju, ali dosta toga nije tad se moglo biti predviđeno. Ima mogućnost rada od kuće, ali recimo rad na daljinu nije to tako definiran. Recimo vi sad možete uzeti laptop i otići u park i raditi na daljinu, naročito ovi IT-evci i tako dalje. Dosta oko platformskog rada, to su znači svi ovi, naročito mladi zaposlenici što voze za ili taksi službe ili za dostavu hrane, toga recimo kad je tad Zakon o radu nije bilo. Također sezonski rad je malo bio drugačije definiran, znači te neke stvari mi želimo kroz ovaj zakon modernizirati, olakšati, fleksibilizirati tako da bude lakše i poslodavcima i radnicima i zaposliti se i naći pravi posao koji žele i sve. I da oni stvarno koji dobro rade da znaju da su sigurni na svom radnom mjestu, a oni koji loše rade da znaju da mogu i to radno mjesto izgubiti. Znači da na neki način nisu zaštićeni. I tu sad moramo mi naći neku sredinu, uvijek su nam sindikati na jednoj strani, poslodavci na drugoj, ali evo ja moram priznati imamo jako dobre razgovore, svako iznosi svoje argumente, naravno ne nađu se uvijek negdje. Kad završimo s tim radnim sastancima, onda ćemo napraviti radnu skupinu i mi ćemo u tijeku sljedeće godine ići ili u izmjene ili u donošenje novoga Zakona o radu koji će ići u korist znači, i poslodavaca i zaposlenika. Znači želimo modernizirati sukladno trenutnim stanjima na tržištu, jer evo ovaj rad od kuće i na daljinu on će biti dalje sad kako se pokazalo da se dosta toga može nesretnom i ovim covidom, da se dosta toga može odraditi i ne na radnom mjestu. To će se znači sve inkorporirati u Zakon o radu. Hvala vam. Gospođo Hrga, kad smo već kod zakona, odredbi i sličnog, hoće li možda postupak zapošljavanja državljana trećih zemalja biti jednostavniji, brži i efikasniji? Ima li tu novosti? Što nas tu očekuje? Pa kao što je poznato, do sada su se radnici iz trećih zemalja zapošljavali putem sustava kvotnog zapošljavanja. Sada se novim zakonom koji je u saborskoj proceduri, koji očekuje se da stupi na snagu 1.1.2021. Kvotni sustav zamjenjuje sustavom testa tržišta rada. A test tržišta rada podrazumijeva provjeravanje mogućnosti i potencijala naših nezaposlenih i samim tim posredovanje, da bi se prvenstveno zaštitila i zaposlila domaća radna snaga. Znači, poslodavac kad se odluči da zapošljava strane radnike, prvo će se obratiti Hrvatskom zavodu za zapošljavanje, gdje će zavod na temelju njegovih podataka o vrsti i profilu radnika posredovati. To posredovanje će morati biti u roku 15 dana i Hrvatski zavod za zapošljavanje mora poslodavcu poslati obavijest u roku 15 dana. Ali to može trajati i kraće, znači to je najduži rok. Poslodavac može, ako u evidenciji traženog radnika nema, daje pozitivno mišljenje, odnosno pozitivnu obavijest na temelju koje poslodavac ima rok od 90 dana da pronađe stranog radnika. Ako ga nema u evidenciji Hrvatskog zavoda za zapošljavanje, traži stranog radnika, kad ga nađe, on podnosi zahtjev u MUP-u za izdavanje radne dozvole za boravak i rad. MUP izdaje dozvolu za boravak i rad na temelju određenih zakonskih odredbi, između kojeg je i mišljenje Hrvatskog zavoda za zapošljavanje. Znači, test tržišta rada je jedno. Za neka zanimanja će se morati provoditi koja su u evidenciji, za neka koja će donijeti upravno vijeće da su nedostajuća na području određenih županija, on se neće morati provoditi.
Znači, zamišljeno je tako da Hrvatski zavod za zapošljavanje, odnosno upravno vijeće, donosi listu zanimanja po županijama za koja neće trebati provesti test tržišta rada. Taj popis će biti objavljen na web stranicama i poslodavac će automatski moći zatražiti radnu dozvolu. A mišljenje je postupak, dio dokumenta i dio upravnog postupka koji se provodi u Ministarstvu unutarnjih poslova. Zavod za zapošljavanje, da bi izdao to mišljenje, mora provjeriti određene podatke, a to je da poslodavac koji želi zaposliti stranog državljanina mora imati registriranu djelatnost i obavljati aktivnosti u Republici Hrvatskoj. Mora imati podmirene sve obveze temeljem javnih davanja, od kojima vodi evidenciju Ministarstvo financija, odnosno Porezna uprava. Isto tako da nije kažnjen za djela iz područja radnih odnosa i socijalnog osiguranja. Sve te dokumente i sve te postupke Hrvatski zavod za zapošljavanje po službenoj dužnosti pribavlja i na temelju pokazatelja i rezultata on izdaje mišljenje koje je dio dokumenta pri donošenju odluke za izdavanje dozvole za boravak i rad stranom državljaninu. Hvala vam. Hvala vam. Sve ovo će biti digitalizirano, znači putem aplikacije koju HZZ već razvija, tako da sve će ići brzo, znači Brzo i jednostavno, bez tako? papira. Jednostavno, Odlično, odlično. To je jako bitno zapravo svima. I evo, voljela bih da ipak još prije no što nam vrijeme ne iscuri, možda neku toplu ljudsku priču podijelimo. Mogu se ja osvrnuti malo na ovo? Možete, samo imamo još svega par minutica. Ali mislim, jako bitno je poručiti. Evo, ja već sada molim da u tome mišljenju, znači ovo je sad potpuno jedna nova karika u ishodovanju radnih dozvola. Znači tu da ako će sve biti digitalizirano, prvi put se sad uvjerava proizvođače poduzetnik da li je na taj dan, možda duguje 3 lipe, da li će mišljenje mu se izdati, ne izdati. Znači mi dosta birokratiziramo taj proces, mi namećemo nove poslove Zavodu za zapošljavanje, da li će sam poslodavac morati nositi te potvrde, da će biti digitalno provjera, ali jako moramo upozoriti da tu ne zakompliciramo se. Drugo, molim vas, ako može ikako, probni rok radnih dozvola biti. Jer gledajte, mi smo procesna industrija, vama ne dođe kuhar. Zamislite sad ovo da kažete da mjesec dana ugostitelj bude bez kuhara. Znači, mi moramo još, možda ako stignemo, možemo poslije proći, još nekakve dodatne mjere, kako ima Švicarska, znači mogućnost dolaska do 15 dana, kraćeg dolaska, jer ovo ako sve bude trajalo 30 dana samo pripreme, pa regrutacija, pa ovo... Pa ja vjerujem da je svima u cilju pojednostaviti na obostrano zadovoljstvo, tako da... Udo pakle, poslu Da, je, ali evo, poslije ćete neće možete... tako. Da, poslije ćete vidjeti još to. Radmila, evo, možda Kad kažeš tople ljudske priče, pretpostavljam to dopada meni. To dopad, apsolutno. Pa dobro, u ovoj netipičnoj godini kad prijeti, kažu u turizmu da će više od 170 milijuna radnih mjesta biti izgubljeno, nije lako naći toplu ljudsku priču, nije tako lako, ne? Ali naravno ima dobrih primjera. Poslodavci su zadnjih godina stvarno popravili taj status naših radnika u turizmu i gostiteljstvu. Negdje su u pravima, ne bih to zvala beneficijama, nek budu prava, izjednačeni sa stalno zaposlenima. Radnici dobivaju, ne znam, regrese, božićnice i tako dalje. Pogotovo to u velikim firmama je dosta uređeno, jasno i tako. Ali ima i lijepih primjera, pozitivnih primjera. Evo, par 100 metara odavde, dakle, kafić u strogom centru Zagreba, čovjek se bavi gostiteljstvom 30 godina, ima jednostavnu filozofiju. On kaže, kad ja imam puno novaca i moji konobari moraju imati puno novaca. Prošle godine on je njima tako svaki mjesec dodavao na plaću prema prometu od 1000 do 2 pa i 2500 kuna. Ove godine poznati su razlozi, nije mogao baš tako, ali kaže... Jesu mu ostali lojalni, evo, u krizi? S tim ću poentirati. Pardon, nestrpljiva sam. Recimo dao im je za regres ove godine, ne kao lani, ali dobili su ljudi regres i nema problema s radnom snagom, lojalni su mu, da. Eto, dobrih primjera ipak ima. Ima, da, Jel' i u tako? koroni. Da, dobrih ljudi i dobrih primjera. I dobrih suradnji. Evo, ja vjerujem da će se sve te izmjene, dopune i noviteti i dalje raditi u koordinaciji privatnog i javnog sektora.
da će svi doći do bržih rješenja, da ćemo i dalje imati dobru radnu snagu i da ćemo moći, ako je nema u tom trenu, jel tako, brzo i efikasno dovesti. Da nas očekuje sve skupa ipak jedan turistički uzlet i da će naši sugrađani slobodno dolaziti u restorane, hodati i evo uživati u zagrebačkoj gastro priči, u zagrebačkoj turističkoj priči i tako dalje. Hvala vam puno na korisnim informacijama i iskustvima. Evo, prije no što se odjavimo s ovog panela, ja bih samo rekla da ćemo za kraj pogledati jedan video podrške od naših susjeda Slovenaca, naših dragih gostiju, koji nas isto tako pozivaju da dođemo k njima. Oni su pripremili jedan video podrške, mala podjela iskustava. Kad smo već otišli u Kanadu, moramo i u ove zemlje bliže u okolici. I nakon toga ćemo pogledati još edukativni video od našeg sponzora Coca-Cole koja radi upravo dosta u tom smjeru edukacije radne snage. Evo, hvala vam puno još jednom na vremenu. Hvala. I tome što ste došli usprkos ovoj pandemiji. Evo, prilagodili smo se svim mjerama, tako da budite dobro, budite sigurni i budimo svi skupa zdravi i pozitivni. Evo. Dame i gospodo, pozdrav svima iz Slovenije, iz Ljubljane, iz restorana Azur Trattoria sa pizzama, gdje ćemo danas govoriti o kriznoj situaciji koja se dešava zbog korona krize i naravno i u restoranima, gostionicama, u turizmu, kakva je situacija kod nas u Sloveniji. Želim vas sve pozdraviti na Zagrebačkom forumu ugostitelja, to znači sve hrvatske ugostitelje. Puno pozdrava iz Slovenije, moje ime je inače Tadej Vicel, radim u marketingu na radio i televiziji i danas ću govoriti u imenu vlasnika restorana Vase Zupančića i glavnog kuvara Gašpera Zupančića, to znači u samoj situaciji u restoranu. A prije samog početka želim samo nekoliko riječi reći o glavnom kuvaru i samom restoranu Azur u Ljubljani. To znači Gašper Zupančić, glavni kuvar ove restauracije, radio je po različitim high class restoranima po Europi. Inače se je školovao u Italiji, ima i diplomu iz italijanske kuhinje. Radio je u restoranu sa Michelin star zvijezdom, tako da priča o ovom restoranu stvarno je super priča. Inače, Azur restoran postoji od 1993. godine. Ovdje su od početka imali samo pice, pa se nakon toga odlučili i za različite menu, to znači mesne specijalitete, salate, paštet, svašta ima ovdje. A to što se tiče uvjeta poslovanja u restoranima, svi trebaju nositi maske, ja je ovdje nemam jer sam snimim u ovom trenutku. Želim samo reći, situacija je stvarno ozbiljna. Ako nemaš maske unutra ili vani, to znači gdje god da ste, ima kazne. Svi ljudi nose maske unutra, to znači svi zaposlenici u restoranu Azur i u kuhinji, svugdje trebaš imati masku. Ako nemaš maske, to znači kazna od nekoliko stotina eura za fizičku osobu i za poslovnu osobu više od 1000 i 1000 eura. A to što se tiče ostalih uvjeta poslovanja sa dobavom za hranu i piće, sa vinarima, stvarno komunikacija nije takva koju što su navikli, sporija je, to znači nije one energije koja što je bila prije. I još jednom smo na kraju, svi žele da bude sve kao što je nekad bilo. Inače, u restauraciji Azur ne odustaju, radu dalje, znaju da će ovo nekad zaključiti i motivirani su. Znamo da ste i vi, svi hrvatski ugostitelji, stvarno motivirani, tako da nam je to neka podrška međusobna koju imamo u ovom kriznoj situaciji i znamo da će to što brže da se zaključi, pa ćemo se onda veselite kao što smo se prije veselili. Mogu još napomenuti još jednu stvar što se tiče same hrane koja dolazi od dobavitelja u restoran. Sva hrana treba da se dezinficira. To je na kratko što se tiče uvjeta poslovanja. A to što se tiče nekog suporta države, to znači prema restoranima, kažu da nije kao što bi trebalo biti. Apsolutno država suportira restorane i gostionice i turizam zbog korona krize,
ali ova pomoć ne dolazi odmah i trebaš je čekat i znate kako je kad vam treba cash flow i treba i za plate za zaposlene i ovako naprijed, tako da svi si žele da država ne bi trebala suportirati restorana i nikakve druge branže, samo svi žele da sve što brže bude kao što je bilo nekad. Ali dame i gospodo, nećemo biti pesimisti, bit ćemo motivirani i bit ćemo optimisti, jer ova situacija u kojoj smo se nalazili svi, to znači ceo svet, došla je i ne možemo ništa protiv toga, samo možemo da se borimo i znamo da ćemo i to premagati i bit ćemo na kraju pobednici. A za kraj želim samo sve još jednom pozdraviti sve hrvatske ugostitelje. Budite snažni, budite optimistični, budite motivirani i nikad se ne predate i znajte nešto. Samo ovako možemo da napravimo neku super priču i pobjedu. Jer ovo sad što ste napravili na Zagrebačkom forumu ugostitelja stvarno je odlična ideja i u imenu restorana Azur zahvaljujemo se vam za povabilo i želimo vam samo sve dobro. A ako možemo neku poruku još dati, znate kako je, mi Slovenci uvijek dolazimo ljeti na Hrvatsko more, a vi sad zimi dolazite kod nas na skijanje u naše restorane i obećamo ljeti apsolutno vidimo se gdje? Na Hrvatskom moru. Pozdrav svima iz Slovenije, iz restorana Azur. Budite nam dobro i sretno. A za kraj svega, nadam se da ste razumjeli što više ste mogli. To ti je kad Slovenac želi da govori hrvatski, pa znate kako je, lomi se u riječima. I još jednom veliki pozdrav iz Slovenije, iz Ljubljane i restoracije Azur i vidimo se. Bok! Dobar dan, u ime Coca-Cola Adrije i moje osobno ime, hvala vam na pozivu da ponovno podržimo Forum zagrebačkih ugostitelja. Kao kompanija koja ovisi o uspjehu svakog od vas, ponosni smo što možemo sponzorirati organizaciju foruma te vam prenijeti novosti o zanimljivom projektu koji smo pokrenuli u želji da pomogne u unapređenju kvalitete usluge u ugostiteljstvu. Upravo je to cilj našeg projekta Raise the Bar. Projekt uključuje 3 osnovna projektna programa. Raise the Bar stipendije namijenjene kuharima, slastičarima i servisu u restoranima, koju od ove godine financiramo iz vlastite fondacije. Raise the Bar centara, preko kojih podržavamo srednje ugostiteljske škole, koje su proglašene centrima kompetentnosti u turizmu u suradnji s Ministarstvom turizma i obrazovanja. Te Raise the Bar akademije, koje su namijenjene konobarima, barmenima i baristama u našem trening centru, te je međunarodno certificirana od strane European Bartending School. Preko Raise the Bar stipendija omogućavamo talentiranim kuharima, slastičarima i servisu u restoranima doškolovanje u najboljim gastroškolama na svijetu. Prošle smo godine dodijelili 3 stipendije u suradnji sa šefom Rudolfom Štefanom i njegovom zakladom Budi Foodi. 3 stipendije dodijeljene su Nikolini Putici koja je imala priliku školovati se na La Cordon Bleu Istanbul, Marini Levak dobila stipendiju za slastičarstvo u školi École Nationale Supérieure de Pastissiers Ducasse en Thury i Tiboru Valinčiću koji je svoje školovanje nastavio reći Alta Formazione. Do 2025. godine planiramo dodijeliti 25 stipendija uz uvjet da nakon školovanja polaznici odrade minimalno 2 godine u Hrvatskoj. Prijave za novi krug stipendija otvorene su do kraja ove godine, a prijaviti se možete putem naše web stranice raisethebar.hr. Preko Raise the Bar centara sudjelujemo u srednjim ugostiteljskim školama. Upravo smo srednje turističke škole prepoznali kao jedan od ključnih partnera pri ostvarenju našeg cilja u hrvatskom ugostiteljstvu i turizmu. Cilj nam je kroz suradnju s njima djelovati na cjelokupno podizanje kvalitete obrazovanja ugostiteljstva kroz razne aktivnosti.
Od posebnih edukacija za nastavno osoblje do pomoći pri opremanju škola te pomoći pri izradi izmjena u kurikulumu. Prošle godine, u listopadu, krenuli smo s prvom generacijom polaznika Raise the Bar akademije, namijenjene konobarima, barmenima i baristima s bar 1 godinom iskustva u ugostiteljstvu i turizmu. Polaznici su imali prigodu pohađati izvanškolsku nastavu u suvremenom Coca-Colinom obrazovnom centru. Teorijski se dio nastave održava u našem trening centru, a praktični dio u restoranu širom Hrvatske ukupnog trajanja 12 tjedana. Centar je opremljen suvremenom opremom te potrebnim pomagalima i sastojcima za izvođenje nastave i rad u simuliranim stvarnim uvjetima. Obrazovni program izvodi se prema nastavnom planu i programu kurikulu koji su izrađeni u suradnji s jednom od vodećih svjetskih škola za barmene, European Bartender School, a pri izvođenju programa akademije, osim voditelja edukacije i našeg brand ambasadora Krune Rozića, sudjeluju i Andrej Čapka za modul o pivu, Ivan Juk za vina, te Andreja Klemenčić za barski menadžment. 11 polaznika koji su uspješno završili program akademije dodijeljen je certifikat Coca-Cola HBC Hrvatska i European Bartender School. Druga generacija ovog tjedna nastavlja svoje školovanje uz pridržavanje svih epidemioloških mjera, dok ćemo početkom iduće godine početi primati prijave za novu, 3. generaciju. Jako smo zadovoljni dosadašnjim odabirom, gdje smo u prve 2 generacije dobili više struko, više prijava nego što možemo primiti polaznika. Do kraja 2025. godine obrazovati 250 polaznika. Za kraj ću sumirati. Raise the Bar ima za cilj povećati kvalitetu usluge u ugostiteljstvu kroz stipendije za kuhare, slastičare i servis u restoranima na najboljim gastroškolama u svijetu. Suradnjom sa srednjim ugostiteljskim školama koje su proglašene regionalnim centrima kompetentnosti u turizmu i Akademijom za konobare, barmene i bariste koja je besplatna i internacionalno certificirana. Vjerujemo kako će nakon ove krize kvalitetno obrazovana radna snaga ostati ključna za nastavak rada, ugostiteljstva i turizma i samim time nastavljamo ulagati u cilju ostvarenja istog kroz Raise the Bar. U našoj novoj realnosti više nego ikad trebamo ostati zajedno i pozitivni. Na kraju dana odnos koji gradimo i podrška koji pružamo jedni drugima pobijedit će sve nedaće koje su nas našle. Želim da ostane zdravi, pozitivni i sretni za bolja vremena koja su ispred nas. Za kraj pogledajmo kratki video o iskustvima polaznika. Svak bi treba ima želju da napreduje šta više iz dana u dan i radi na tome i mislim da je ovo savršena prilika da se pruži. Radi novih iskustva, novih znanja, kako funkcionirati kao u grupi, kao jedinka i definitivno je ispunila moja očekivanja. Što sam htio proširiti svoje znanje i postati veći profesionalac u mojem poslu. Stavljaju na papir zapravo svoje znanje i da bi upoznao nove ljude s kojima bi mogao raditi. I da bi jedan dan isto tako prenio to svoje znanje na mlađe generacije. Imala sam određeno predznanje, međutim falio mi određeni program da bi zaokružio to u cjelinu kako bi ja mogla nadograditi kako sebe osobno, poslovno, tako i uslugu koju ja pružam gostima. Prijateljski pristup u programu, intenzivan rad i što smo upoznali se jedne druge. Novi ljudi koje sam upoznala. Drago mi što sam imao priliku raditi sa ljudima koji su već profesionalci u ovom poslu, učiti od njih, a samim time proširio sam puno svoje znanje. Detaljno poznavanje spirita i sama degustacija svakog pojedinačno mi je omogućila možda veće predznanje o tome kako bi se oni slagali u kojem određenom koktelu, kojem gostu što ponuditi, tako da definitivno bi to izdvojilo. Hrabrost, poznanstva i znanje koje sam učio o alkoholnim pićima i koktelima. Definitivno bi ju preporučila, iako i da nemaš iskustva nikakvoga, stvarno naučiš masu toga i ako imaš iskustva, svejedno naučiš još više nego što si znao prije.
mislim da se tu odgovor nameće sam po sebi apsolutno biti. Definitivno je jedna stepenica od koje se može dalje graditi bolja karijera. Raise Bar akademiju bi svakako preporučio svakome. Cijelo iskustvo je zapravo predivno i stvarno preporučila bi ga svakom. Ko je spreman uložiti, spreman Dragi naši gledatelji, u ime Udruženja ugostitelja Zagreb koristim priliku zahvaliti svim našim govornicima, panelistima, medijima, svim vama gledateljima koji ste pratili ovaj program. Naravno, sve ovo ne bi bilo moguće i bez naših pokrovitelja i sponzora, pa bismo im i ovim putem zahvalili. Naravno, rast zagrebačkih ugostitelja znači i njihov rast, samo zajedno možemo ostvariti naše ciljeve. Hvala na potpori, hvala što nas sustavno pratite i potpora u ovo pandemijsko vrijeme uistinu vrijedi još i više. Naši pokrovitelji ovog događanja bili su Grad Zagreb, Turistička zajednica Grada Zagreba, Hrvatska obrtnička komora, Hrvatska gospodarska komora, Obrtnička komora Zagreb. Naši dragi sponzori događanja su Romerkvel, HEP, Bar Cafe, Badel, Vestok, Remaris, Pekar, hodajuće reklame, Lovin, Kingsbrew, pivovara Medvedgrad, Ibis usluge. Hvala svima od srca i ne zaboravimo, poruka ovog foruma je domaćini sa srcem zauvijek. Naši ugostitelji obećali su da će ostati vaši domaćini sa srcem, da će zajedno sa svim korisnicima svojih usluga, zajedno sa svim partnerima nekako prebroditi ovo pandemijsko vrijeme i da će biti spremni za novi uslet koji nas, svi se nadamo, očekuje uskoro. Hvala još jednom na gledanju, lijepo vas pozdravljamo.